Prvi put sam na natjecanju automehatronike. Nadam se dobrim rezultatima. Ovako je jutros započelo međužupanijsko natjecanje iz automehatronike. Nagrada za prvo mjesto otišla je u ruke Borne Bogdanovića, škole domaćina. Natjecanje je okupilo 5 strukovnih škola iz Osječko-baranjske, Vukovarsko-srijemske i Brodsko-posavske županije. Na natjecanju sam bio prvi u školskom natjecanju, znači između nas 11, na pismenom dijelu sam bio prvi i na praktičnom dijelu i drago mi je da se natječem. Drago mi je što se natječem sa kandidatima sličnog nivoa, drago mi je da su probrani najbolji i ovim natjecanjem će se pokazati tko je najbolji, zato neka najbolji pobjedi. Učenici na ovo natjecanje pristupaju uz pratnju svojih mentora, koji su ih pripremali kako bi spremni došli pred žiri. Zanimanje automehatroničara je spoj autoelektričara i automehaničara, tako da jednu vježbu imaju iz autodijagnostike, drugu imaju iz mehanike, izvuče listiće, odnosno svoje startne brojeve, tako da znaju točno u koje vrijeme počinju, predviđeno je pola sata u svakoj vježbi. Na kraju se rezultati boduju i proglašava se pobjednik. Za ovo natjecanje sa svojim se učenikom pripremao oko mjesec dana. Svi su natjecatelji, ističe ravnatelj industrijsko-obrtničke škole, vrsni poznavatelji svoga zanata. Mi smo tu zbog toga, zbog djece i djeca su ta koja svojim znanjem, vještinama odrađuju taj svoj dio i stvarno ima kvalitetne djece koja u svojim zanimanjima postižu uspjehe i koji će biti danas sutra dobri majstori i bit će na koristi sebi, naravno i društvu u cjelini. U organizaciji ovog natjecanja uključena je i Agencija za strukovno obrazovanje i obrazovanje odraslih kroz projekt World Skills Croatia. Ova škola je dakle perjanica među strukovnim obrazovanjem na području Brodsko-posavske županije iz razloga što ona dodatno ulaže ne samo u znanja naših učenika, nego dakle ona unapređuje i uvjete rada. Dakako, evo, tu smo i mi kao osnivač velika potpora. Kako bi potrebe tržišta rada što bolje zadovoljili, potvrđuju nam iz Županijske gospodarske komore, suradnja s obrazovnim institucijama već postoji. S obzirom da komora promiče i zastupa interese naših gospodarstvenika, tako imamo sve relevantne informacije vezane uz zanimanja koja su njima potrebna. Evo, ovim putem bi istaknuo da imamo odličnu suradnju s industrijsko-obrtničkom školom, ali ne samo sa industrijsko-obrtničkom, nego i sa drugim strukovnim školama. I evo, veliko je zadovoljstvo da nešto se ovako organizira kod nas u županiji i da mi kao županijska komora dakle možemo sudjelovati na isto. Uskoro će ovi mladi automehaničari i automehatroničari izaći i na tržište rada. A kako ističe ravnatelj Mladinović, strukovni su zanati uvijek na tržištu potrebni. Ipak, pred Bornom je prvo priprema za državno natjecanje iz automehatronike koje će se održati u Zagrebu.